u Hrvatskoj se događaju stvari koje narušavaju i nagrizaju same temelje demokracije i same temelje Hrvatske države. Pokušaj HDZ-a da donese novi zakon, kazneni zakon, kroz koji će svi oni koji otkrivaju kriminal biti kažnjeni i izglasavanje čovjeka koji je povezan sa kriminalnim miljejem, gospodina Turudića kao glavnog državnog odvjetnika, predstavlja možda i najniže razinu hrvatske demokracije do sada u povijesti slobodne Hrvatske. Mi se svi pitamo zašto je Andrej Plenković, zašto toliko inzistira na ovom kaznenom zakonu izboru Turudića. Jedino logično objašnjenje je da on sam sebe štiti u svemu ovome, da je on u ovim aferama negdje umočen u kriminal ili korupciju i da na svaki način želi zataškati tako nešto. Je odabrao čovjeka koji će vrlo vjerojatno one inkriminirajuće dokaze o tome držati u ladici ili nikad neće pokrenuti neke postupke protiv gospodina Plenkovića.